Zdravo ekipa i dobrodošli u naš novi video. Danas imamo jedno posebno iznenađenje za sve vas jer znamo da i vi kao mi obožavate prirodu i životinje. A danas ćemo s pomoć Mede, Vine i Dupua, koga svi sigurno dobro znate i njegovih prijatelja, otkriti mnogo zanimljivih činjenica o svijetu koji nas okružuje. Imamo mnogo šarenih i zabavnih enciklopedija, čak ih je 20 u kolekciji, a dvije od njih već možete pronaći na kioscima. Koje dvije? Ptice i sisare. Mogu ja izabrati sisare, tu se sigurno krije neka vjeverica. Naravno da možeš, ali prije toga želim da zavirimo u svijet ptica. Super stvari što ove enciklopedije možete pronaći na ćirilici i na latinici. A prije nego što zavirimo u svijet ptica, evo kako izgleda cijela kolekcija od svih 20 enciklopedija. A sada vidimo šta se nalazi u prvoj knjižici. Pa tu su Winnie the Pooh i njegov prijatelj, čitaju baš kao Zaga i ja. Koliko su predivne ilustracije, morat ću nacrtati neku od ptičica, baš ih volim. A sad jedno trik pitanje za Filipa, koje su to osobine ptica? No, pa to je veoma lako, sve ptice imaju perje, mogu letjeti i nose jaja. Misliš da sve ptice mogu letjeti? Pa nisam siguran, morat ću ipak potražiti ovdje i pročitati. Evo jedne ptičice koja se zove Kiwi, piše da ona ne može letjeti, ali zato kolibrić može letjeti čak i unazad. A znaš li koja još ptica ne može da leti? Znam, to je Noj. Naravno da znaš kad viriš u moju knjigu. Pa dobro, i logično je, stvarno je ogroman, mislim da je teži od mene. E pa sad ćemo vidjeti šta znaš o pingvinima, ali kad ne viriš. Svi pingvini izgledaju kao da su obukli crno svečano odijelo, a i magarac Ivko pokušava izgledati kao pingvin. Ovdje vidimo mamu pingvina kako hrani svoje mladunče, a pingvini su poznati po tome što žive na ledu. A ovdje imamo još mnogo zanimljivosti o pticama. Da li ste znali da se mekano perje sovica naziva paperje? A evo kako izgleda odrasla sova. A u životinju ste već svi sigurno vidjeli uživo, to je koka. A ne postoji slađa i pafnastija životinjica od malog žutog pileta. A ono je u potpunosti goluždravo kad se tek izleže. A evo, došli smo i do patkica. Zaga i ja se uvijek pitamo kako patkama nije zima da se kupaju čak i po snijegu. A ovdje piše da one imaju posebno perje koje ih štiti. A da li možda znaš zašto je flamingo ružičast? Pa nisam siguran, ali potražit ću odgovor ovdje. Ovdje piše da je ružičast zbog malih rakova kojima se hrani. A jeste li znali da sove ne mogu okretati oči poput ljudi, zato da bi vidjele oko sebe okreću svoju glavu. Ne znam kako sova može toliko okretati glavu, meni je već zabolio vrat. Pa ti možeš okretati oči. Pa da, to je mnogo jednostavnije. Mogu ja sad ekipi pokazati sve o sisarima? Naravno da možeš, i oni me baš zanimaju. Ja ne znam da li ste znali, i vi ste sisari, isto kao i mi. Na prvoj strani imamo jednog od mojih omiljenih sisara, a to je Pandica. Ona uvijek žvaće eukaliptus. Da vidimo kakve sve drugare ima i koje su osobine sisara. Sisari imaju dlaku ili krzno, a na rođenju su veoma bespomoćni, zato se roditelji brinu o njima sve dok ne porastu. A imamo i sisare koji žive u morima i okeanima, kao i mede koje žive na sjevernom polu. Da vidimo koje sisare imamo na idućoj stranici. Pa ovdje neka ekipa iz parkića, a na idućoj stranici maca. A ovdje Medo objašnjava prijatelju magarcu da mačke prijedu kad su zadovoljne. Meni su jedne od najslađih životinjica mačići. A pored domaćih maca imamo i divlje mace. Pogađajte koja je najveća mačka. Taran taran, to je tigar. Nisam znala da su tigrovi najveći od svih maca. Pogledajte kako je samo moćna ova mama tigar. A na lijevoj strani uvijek imamo tri stavke o životinjicama. Tek rođeno, odrastanje i nešto o njihovom staništu. Ovdje piše da mali tigrići uvijek prate svoju mamu zato što ih ona uči mnogim vještinama. Ako imate macu kući, onda vi morate brinuti o njoj i dati joj klupko da se igra. Tako ja zabavljam Zagu, samo je ovako dam klupko. A Filipe, pusti me da nađem svoju omiljenu životinju, a to je vjeverica i ona je sigurno sisar. Koliko je samo opširna ova enciklopedija, ima baš puno životinjica. Nadam se da ću uspjeti ugledati svog vjeverca. Još uvijek ga ne vidim. Evo ga! Evo kako izgledaju male vjeverice kad se tek rode. Piše da su mladunci samo malo veći od novčića. A i kada su mlade, već imaju dlaku, samo što im repić nije još uvijek kitnjast. A što se tiče njihovog staništa, vjeverice većinu života provode na drveću, ali na tlu sakupljaju oraščiće i sjemenke. A evo kako izgleda kad vjeverac jede svoj lješnjak.
A da li si znala da djetlić može udarati glavom u drvo da se ne ozlijedi i to zato što ima posebno čvrste kosti glave? Uvijek sam se pitala kako se ne onesvijesti. A da li si ti znao da se malo bodljikavo prase rađa sa bodljama? Toliko bi ga voljela izmaziti, ali vjerujem da se bocka. Želim da ga vidim. Ovo je mama bodljikavog praseta, malo me podsjeća na ježurka ježića, zar nije mnogo slatka? A evo i njenog malca, popeo se na granu, tu su mu bodljice još mekane, ovdje bi ga mogla izmaziti. A evo ga ovdje posmatra svoju mamu, zajedno traže grančice i bobice, a žive u šumi. A u slučaju opasnosti mogu se popeti veoma visoko na drvo. Sad ćemo vam otkriti još neke od sisara. Ovdje imamo oklopnika koji je naravno poznat po svom zanimljivom oklopu. Pustinsku lisicu sa velikim ušima, ali zato može čuti insekte čak i kad hodaju po travi. A prepoznajete li čiji je ovo dio tijela? To je surla slona, nisam znala da su veoma dobri plivači. A kad zarone surlu drže iznad vode da mogu da dišu. A evo i mravojeda. Njemu je jezik ljepljiv, tako da njime hvata mrave. A jedna od mojih omiljenih životinja je lenjivac. A pored lenjivca imamo jedan zadatak za Filipa. Moraš reći lenji lenjivac tri puta brzo, zatim tri puta sporo. Pa to je baš lako. Lenji lenjivac, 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 kako se kaže. A ovu zabavnu igricu i vi možete isprobati sa svojom ekipom. A da li ste znali da imamo bar jednu zajedničku osobinu sa konjem? Ja znam koju ti imaš, to je tuga griba. E pa nije to uopšte, nego to što na svijet dolazi bez zubića. A i ljudima i konjima prvo rastu mliječni, a zatim stalni zubi. Pa pogledajte zube kod ovog konjića. A da li ste znali da je kod bijelog medvjeda jezik ljubičast? I da su žirafe najviše životinje na svijetu, rastu čak do 5,5 metara. A mačke nisu jedine životinje koje imaju prugice po krznu, pogledajte ovog tapira. A postoji leteća vjeverica. I ja bi voljela da sam leteća vjeverica i da letim kroz vazduh sa svojim krznom. Samo bi mi još to falilo da mi dosađuješ tako što letiš oko mene. Hajde da pregledamo i ostale enciklopedije, ima ih još jako mnogo. Može. A svaka je posebna i zanimljiva na svoj način. Za sad na kioscima možete pronaći ptice i sisare, a uskoro nam dolaze i morska stvorenja. A također imat ćemo priliku čitati o gmizavcima i vodozemcima, zatim insektima i paucima, šumama i livadama i drugim životnim staništima životinja kao što su pustinje i tundre. Jedva čekam da izučimo sve ove enciklopedije, idući put kad budemo putovali išli u avanture, znaćemo sve o životinjicama. A sad da vidimo šta Zaga zna o morskim stvorenjima, znaš li čemu služe mošukljove? Pa možda kao nama zubi da jede. Uopšte nije tačno, on pomoću njih probija led. Pa da nađe ribu i da jede. Priznajem ti pola odgovora jer ovdje piše da on tako traži školjke. A da li ste znali da delfini pričaju tako što zvižde, cvrkuću i klikću jedan drugom ispod vode? A kit mora često izlaziti na površinu kako bi udahnuo vazduh. A najzanimljivija od vodenih životinja mi je ova riba klovn. Pogledajte kakve zanimljive šare ima. A ovdje piše da delfini spadaju u najinteligentnije životinje. A sad ćemo Zagi postaviti pitanje vezano za puža. Šta misliš, da li puževi imaju noge? Pa nemaju, on valjda puže na svom trbuhu. Uopšte nije tačno, puže na svom velikom stopalu. E, to je bilo trik pitanje. Ajde da sad nađemo po jednu zanimljivost iz svake enciklopedije i da ispitujemo jedno drugo. Može. Ja biram vodeni svijet. A ja šume. Da li znaš koja je najveća morska životinja koja najveći dio života provodi na kopnu? Htjela sam reći medo, ali on nije morska životinja. Naravno da nije medo, to je morski slon. Pa ne znam ni kako izgleda. Sad ću ti pokazati. U potpunosti je sive boje, a mene podsjeća na nekog džinovskog tuljana. Pa baš je smiješan. A znaš li ti koja životinjica jede sjemenke, ali ih i prenosi u druge dijelove šume i tako se šume šire? Pa naravno da znam, to si ti! Tako je, to je vjeverica. Toliko ih volimo, nisam ni znala koliko su korisne. A pogledajte kako prenosi sjemenke šišarke. A ovdje imamo jednu preslatku djevojčicu koja grli drvo i zahvaljuje mu na kiseoniku. A sad je na redu traženje sljedećih enciklopedija. Može! Sad ja biram prva, a želim insekte. A ja biram pustinje. Sad sam ja na redu da nešto pitam Filipa. Koji je to insekat koji dobro skače? Papua!
Dobro, sad si me zbunio, ovdje piše skakavac, moram pronaći buvu. Pa i buva i skakavac dobro skaču. A sada ja tebe pitam nešto kad smo kod skakanja. Koja je to pustinska životinja koja također obožava skakati? Znam, skoči miš. Da. Evo kako on izgleda, ima duge nožice pomoću koje skakuće. A evo kako izgleda moj omiljeni insekt, to je pčelica koja sakuplja polen. Zato moramo da ih čuvamo jer da nema pčela ne bi bilo ni nas. A sad nastavljamo dalje sa pitalicama, ja sam odabrao mizavce i vodozemce. A ja livade. Da vidim šta bih mogao pitati Zagu, možda nešto o zmijama. Evo, došao sam do zanimljivog kameleona. Da li znaš po čemu je kameleon prepoznatljiv? Znam, po tome što mijenja boju. Da, izgleda da je ovo bilo prelako pitanje. Sad sam ja na redu, da li znaš koja je najveća mačka na svijetu? Pa, tigar. Sibirski tigar. Ja sam blizu. A ekipa ovdje piše da su šume kućice za mnoge životinje i da ne smijemo da im bacamo smeće. To je kao da vama neko dođe kući i baca vam smeće i one zaslužuju čistu kućicu kao i mi. Pogledajte kako predivno izgleda ova čista šuma. I za kraj ostale su nam tundre, njih ćemo prelistati zajedno. Za početak, ako niste znali šta su tundre, tundre su područje koje okružuju sjeverni pol, tako da tamo mogu živjeti i opstati samo biljke i životinje koje baš dobro podnose hladnoću. Ali zato tundre kriju jedno od najvećih čuda majke prirode. Filip će vam reći koje je... Pa, polarnu svjetlost. Tako je. Nadam se da ćemo jednom imati priliku da uživo vidimo polarnu svjetlost, a vidi se samo kada su vedre zimske noći. A znaš li koji je najveći jelen na svijetu? Možda Irvas. Blizu, to je los, ali Irvas je njegov rođak. A evo kako on izgleda, ima jako duge rogove. A pogledajte ovu čupkavu gusjenicu, baš je smiješna. Pokazali smo vam samo 10 enciklopedija iz ove kolekcije koja ima čak 20, a koja se tebi najviše sviđa. Pa teško mi je da odlučim, jedva čekam da ih sve proučim, a baš se radujem i ovoj sa biljkama. A vi ih možete pronaći svakog četvrtka na kioscima, svaki četvrtak će izaći nova iz kolekcije. I možete ih sakupiti sve, zato što su sve mnogo zabavne i poučne. A nakon 4 nedelje ove enciklopedije se povlače iz kioska, ali ako ste propustili neku kupiti, možete ih poručiti sa web sajta tropic.ba. Ali najbolje ih već sad potražite u kioscima širom Bosne i Hercegovine. A pored svih ovih zanimljivosti o životinjicama i njihovom okruženju, na kraju svake ove enciklopedije imate jedan predivan crtež. Mislim da ću morati jedan od njih nacrtati, da vidim kakav je tvoj. Pa Filipova ilustracija je predivna. Tu su Medo, Vini the Pooh i njegovi drugari. A evo kako izgleda crtež iz moje knjižice. A kad ih sve spojimo, dobijamo Vini the Pooha i njegovu družinu. A da bi sklopili cijelu sliku, nedostaje nam još 10 enciklopedija. Eto ekipa, nadam se da ste se dobro zabavili i naučili nešto korisno, baš kao Zaga i ja. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subscribeujte se na naš YouTube kanal, a mi se vidimo u nekom od sljedećih videa. Zdravo ekipa!